dobrodošli u Ured predsjednika i danas će mi biti osobita čast i zadovoljstvo u ime Hrvatske države, Hrvatske Republike, nagraditi, odlikovati jednu grupu nesretnih ljudi koji doslovno daju sebe, otkidaju sebe da bi netko nepoznat bio izlječen ili da bi mu bio ili bio i bio spašen život. To je najplemenitija vrsta davanja i darivanja, jer uz nju ne ide pompa, ne ide slava, ne idu vijesti, ne ide ništa što je javno, samo privatno osjećaj da se učinio dobro djelo. Neću držati govore, još jednom ću vam u srcu zahvaliti što ste ovdje. Moja čast da vas mogu odlikovati u ovom razdoblju u kojem jesam predsjednik Hrvatske Republike i s obzirom da je danas 14. lipnja, svjetski dan dobrovoljnih darivatelja krvi. Ja vam čestitam i želim vam još puno dana. Hvala. Živjeli. Sigurnih i učinkovitog doza krvi i krvnih pripravaka. Republika Hrvatska spada u 60% zemalja koje su postigle samodostatnost i prikupljene doze krvi predstavljaju naše nacionalno bogatstvo. Ovim plemenitim i humanim činom čovjek koji daruje krv, tekućinu koja život znači, pomaže nepoznatom bolesniku dajući mu dio sebe kao lijek. Nas koji smo krv dali 75, odnosno 100 puta, ispunjava i veseli što smo svojim humanim činom spasili mnoge živote i vratili mnoge osmijehe na lica. Svima želim dobro zdravlje, a vama, gospodine predsjedniče, zahvaljujem na odlikovanju koje ste nam uručili danas na Svjetski dan darivatelja krvi i učinili nam ga dan za pamćenje. Zbog toga što darivanje krvi je akt bez presedana. To je akt gdje vi zapravo u potpuno nepristrano vršite najviši mogući akt čovjekoljublja. A smisao života svakog darivatelja krvi je čovjekoljublje. Jer on ne zna kome daje. Neće doktorice Lukić nikovi napisati ko daje i neće napisati kod pacijenta od kog je dobio. Dakle, to je toliko ugrađeno u smisao života da je to nešto fantastično. I atmosfera je ovdje takva da bi trebala biti očaravajuća svima nama. Kad sam prvi puta kao član u konstituirajućoj sjednici povjerenstva za odlikovanja civilnog i vojnoga, koje je sazvao gospodin predsjednik, pa sam iskoristio priliku pripomenuti mu važnost darivanja krvi. Jako me ugodno iznenadio reakcija predsjednika koji je bez imalo zadrške rekao, pa naravno, to se podrazumijeva. Dakle, znao sam da će ovo biti i danas, i sutra, i preko sutra, i uvijek. A imamo i živih još